Neobično mi je drago što sam danas stigao u Podravsku Slatinu, da kažem napokon Podravsku Slatinu. Mi smo u posljednjem periodu učinili jako mnogo na čitavom području Hrvatske u pravcu organiziranja Hrvatske seljačke stranke. Naravno, ovi su nas izbori sada malo pretekli, pa smo, prosto da kažem, morali napraviti mali zastoj. Ali u tom smislu mi idemo dalje i hvala Bogu da je došao red i na Podravsku Slatinu. Da ovdje pokrenemo, odnosno obnovimo Hrvatsku seljačku stranku i sve ono što je Hrvatski seljački pokret u hrvatskom narodu i u hrvatskim selima učinio da na neki način revitaliziramo i da postavimo na noge ponovo. Kad je o tom riječ, ja moram reći da Hrvatska seljačka stranka predstavlja najveći moralni i politički kapital Hrvata, da predstavlja njihovo najvrijednije političko nasljeđe. Nije to samo slučajno, nije to samo ni tvrdnja, nego je to život hrvatskog naroda u proteklim desetljećima ozbiljno potvrdio. Hrvatska seljačka stranka nastala je u jednom teškom trenutku hrvatskog naroda. Malo prije moj prijatelj Primorac govorio o toj stvari. Bilo je to vrijeme kada je Hrvatska stenjala pod nasiljem, jednim nasiljem. Nažalost, ta se nasilja u Hrvatskoj smjenjivala i redala sve do naših dana. I u trenutku kada je hrvatski seljak nakon oslobođenja od kmetstva bio izložen pritisku nastajanja ranog kapitalističkog društva, industrializaciji, raspadu kućnih zadruga na selima i tako dalje, da ne nabrajam sve. I upravo u tom trenutku braća Radići, Antun i Stjepan Radić i njihovi prijatelji pokrenuli su organiziranje hrvatskog sela. A seljak je tada predstavljao dominirajući sloj hrvatskog naroda. I radi toga ta stranka dobila je ime Seljačka stranka. Međutim, ona je u suštini stranka seljaka u današnjim uvjetima, nakon promjena koje su donijeli i prvi, naročito drugi svjetski rat, nakon demografskih i socijalnih promjena, nakon tehnološke revolucije, informatičkog sustava i svega onoga što je došlo do današnjeg vremena, ona je i danas stranka seljaka, i to prvenstveno seljaka, ali istovremeno i stranka svih vlasnika. A ti vlasnički odnosi kod nas su postali vrlo složena problematika. Vrlo složena problematika koja traži jako mnogo obzira i suptilnosti u razrješavanju tih problema. Ja moram reći da kod nas nije izvršena kolektivizacija zemlje, ali je komunistički sustav u jednom trenutku svoga sukoba sa Sovjetskim savezom odustao od kolektivizacije zemlje, ali je provodio druge mjere da seljaka izvlasti. U te mjere spadala je parcelizacija zemlje do apsurda. Da to ilustriram, ja moram reći da su mi u Međimurju pokazali podatke da je prije rata u Međimurju na 500 kvadratnih kilometara poljoprivrednog zemljišta, dakle na poprilici 50.000 hektara ili otprilike oko 100.000 jutara, da je bilo 8.000 parcela. Danas ima 51.000 parcela. I tako dalje. Prema tome, Hrvatska seljačka stranka mora ostati seljačka stranka, jer je hrvatski seljak kroz desetljeća i kroz stoljeća očuvao hrvatski identitet. Da nije bilo hrvatskog seljaka, vjerojatno danas ne bi bilo ni hrvatskog naroda. Ali smo mi istovremeno i stranka svih vlasnika, stranka malih posjednika, stranka svih poduzetnika, obrtnika i svi oni koji hoće da žive od svoga rada. Nikada nas ni Radić ni Maček nisu učili da svi moramo orati i kopati. Uostalom, danas to više ili manje rade strojevi mjesto nas, ali su nas učili jedno, da moramo živjeti od svoga truda, od svog rada i od svog poštenja. I imati svoj odnos i prema svojoj familiji, prema svojoj obitelji,
prema svom selu, svom kraju, svom narodu, pa ako ćete i prema čovečanstvu. I mislim da na tome je zasnovana osnovna misao hrvatskog seljačkog pokreta, a to je ideja doma, na kojoj počiva nauk hrvatskog seljačkog pokreta. I iz te misli doma mi smo danas izveli jednu novu kategoriju. To je obiteljsko gospodarstvo. To je prihvatanje sadašnjih vlasničkih gospodarskih odnosa kakvi jesu. Mi se ne možemo složiti i ne slažemo se sa bacanjem parola na hrvatskoj javnoj i gospodarskoj sceni. Mi ćemo stvoriti farme. Da bi stvorili jednu američku farmu, mi moramo uništiti 20, 30 ili 50 seljačkih gospodarstava. To nikada nećemo ni ne smijemo učiniti. Prema tome, mi jesmo za obiteljsko gospodarstvo u kojemu neko može orati i kopati, može živiti od obrade zemlje, ali može raditi i sve drugo što on nađe za shodno. Nije bitno pritom da li neko živi neposredno od poljodjelstva ili plete pritom košare, ili proizvodi gljive, ili je odvjetnik, to su njegove stvari. Ali je bitno da njegovo dostojanstvo ljudsko ne smije biti povređeno i da njegova inicijativa ne smije biti sputana. I da je i država i svak drugi dužan da podržava čovjeka i njegovu inicijativu. I u tom smislu, kad sam spomenuo riječ dostojanstvo, mi prije svega želimo da povratimo na javnu pozornicu dostojanstvo toga odbačenog čovjeka, a prije svega dostojanstvo seljaka, koji nas u miru hrani, a u ratu od zla brani. I mislim da u tom pravcu, nakon ovih prvotnih dana, nakon ovoga praskozorja Hrvatske države, nakon ove euforije i triumfaliza kroz koji smo prošli, mi se moramo danas okretati tim pravim problemima. Hrvatska seljačka stranka, kao svjetla tradicija hrvatskog naroda politička, ne može živjeti samo od svoje tradicije. Ona mora davati odgovore na suvremene probleme i izazove vremena u kome živimo. Mi smo uložili jako puno truda da nekako pokušamo naći odgovore na suvremene probleme i izazove ovoga vremena. I u tom smislu obiteljsko gospodarstvo za nas predstavlja temelj kao odgovor na probleme i izazove ovoga vremena. Ja mislim da Hrvatska seljačka stranka bit će jedan konstruktivan faktor hrvatske politike u sljedećem vremenu. Naravno, mi se moramo potruditi da stvorimo ne samo njeznu čvrstu i solidnu organizaciju na terenu koja bi se bavila ovim problemima, nego da proširimo mrežu i gospodarske sloge i seljačke sloge kao hrvatskog seljačkog kulturnog i dobrotvornog društva sa ograncima po selima i svi drugi organizacije koje mi stvaramo. I da će one bez države, mimo nje, ako bude trebalo i protiv nje, raditi te poslove. I mislim da ovaj naš današnji početak u Podravskoj Slatini je jedan mali prilog tome da čitavu tu kuću napravimo na pravi način. Hvala Bogu da je to makar i sa zakašnjenjem počelo i u Podravskoj Slatini. Hvala vam lijepo.